Dobar dan svim gledateljima i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam malo pričati o Equalizeru. To je alat koji koristi veliki broj glazbenika, prije svega zato što je jednostavan za upotrebu i onda se svi volimo igrati s njim. No, nekad se dogodi da se u igri zaigramo pa da onda sredimo sound da bude lošiji, a onda si opet umišljamo da je to baš dobro, da zvuči puno, masno, debelo, ti su vam izrazi poznati, zar ne? No, da vidimo kako se Kasper igra s Equalizerom. Uzet ću jedan uobičajeni ritam, u stvari jedan super groove koji odlično zvuči i koristit ću flat postavku Equalizera. Dakle, sve su vrijednosti gaina na nuli, a to znači da je Equalizer postavljen u flat poziciju. Ja ću gain okrenuti malo udesno. Čujete promjene koje su se dogodile. Dakle, Doboš je dobio određenu praskavost, kao i cjelokupni aranžman. Sad ću smanjiti to na suprotnu vrijednost. Sve je postalo mutnije. Pa evo, zašto se to događa? U stvari, vratit ću vrijednost na nulu. Zato što sa ovim gainom ja djelujem direktno na frekvenciju od 1 kHz. To su srednji tonovi koji najviše utječu na zvučnu sliku. Dakle, ponovo ću pojačati vrijednost. I sada će ovih 7 decibela djelovati na druge frekvencije. Pa 1 kHz podižem prema gore. Slušajte. Dakle, Doboš je još više dobio praskavosti, sve je otišlo nekako u srednje, pa i moj glas, čujete ga. To je naravno zato što 7 decibela djeluje na frekvenciju od 4 kHz. Vratit ću to nazad. Da vidimo od čega se u stvari sastoji Equalizer kod Yamahinih aranžera. Imamo 3 reda. Frekvencija, Q i gain. Sad smo vidjeli da frekvenciju možemo mijenjati. Neke definirane vrijednosti su već unutra, međutim mi to možemo podešavati po želji. Čuli ste da gain u stvari djeluje na količinu ove frekvencije, na neki način ga pojačava ili stišava. A sada ću vam objasniti čemu služi vrijednost Q. Ovim parametrom djelujemo na to koliko široko ćemo zahvatiti frekventno područje u odnosu na bazičnu frekvenciju. Ako vrijednost Q, ili neki ga zovu shape, ako tu vrijednost povećavamo, tada ćemo sužavati frekventni opseg. I obratno, ako vrijednost smanjujemo, tada ćemo djelovati šire u odnosu na bazičnu frekvenciju. Pa poslušajmo kako to zvuči u praksi. Evo čujete, kad je vrijednost najmanja, onda je praktički obuhvaćen najveći opseg oko centralne frekvencije od kHz, pa se to odmah i čuje u zvuku. Sada ću tu vrijednost povećavati, a onda će se frekventni opseg sužavati. Nadam se da vam je sada jasno čemu služi Q i da ste shvatili da je ta vrijednost obrnuto proporcionalna s onim što se događa. Znači, što je broj veći, to je područje uže i obratno. Tako imamo još 6 bendova, 6 frekvencija na koje možemo djelovati sa oba parametra, i sa Q i sa gainom.
Međutim, vidite da najviša frekvencija i najdublja frekvencija nemaju tu vrijednost. To je jednostavno zbog toga što se radi o takozvanim EQ shelving parametrima. Kako djeluju ova krajnja područja? Konkretno kod visokih tonova sve ono što je iznad 8 kHz neće imati pad u desnu stranu. Isto tako vrijedi i za duboke frekvencije. Sve što je ispod 80 Hz neće imati pad, nego će biti konstantna vrijednost. To možete vidjeti i na grafičkom prikazu. No da čujemo kako to djeluje u praksi. Ovih 6 decibela ću vratiti na nulu. A ovdje ću povećati vrijednost basa. Čujete da je bas napumpan, da ga naravno ima previše. A sada ću frekvenciju od 80 Hz pomicati u desno. Mogli ste čuti da sada ovo djeluje i na doboš i na sve one instrumente koji se nalaze do 630 Hz. Naravno, ovo su ekstremne vrijednosti, nemojte ove upotrebljavati i čujete da moj glas skroz drugačije zvuči, zato ću ga vratiti u standardnu postavu da nemam ovaj PPP. A isto tako ću i vratiti ovu vrijednost na 80 Hz i napraviti sličan prikaz za visoke, da čujemo kako to zvuči. Evo ga, nadam se da sam vam ovom kratkom prezentacijom uspio dočarati kako djeluju parametri unutar ekvilajzera. Sve Yamahine klavijature imaju ugrađeni master ekvilajzer i ovisno o tipu modela oni dolaze u verziji sa 8 ili sa 6 frekventnih područja. Uvijek su krajnja područja takozvani EQ shelving, a unutarnja područja imaju ovu vrijednost Q. Na vama je sada da u praksi to probate, da postavite ovu krivulju optimalno i da iz svoje klavijature izvučete maksimum. Želio bih naglasiti još neke stvari koje su vezane uz podešavanje ekvilajzera u Yamahinim aranžerima. Dakle, do svih njih dolazimo preko miksera, preko mikser konzole i onda vidimo sučelje možda malo drugačije nego što je na Genosu, ali pravila postupanja i prilagođavanja su identična kao ovo što ja ovdje opisujem. Svaki od njih ima i neke tvorničke presete, pa možemo njih koristiti kao nešto što će nam biti osnova od kud krećemo. No, ako pogledamo karakteristike svakoga od njih, primijetit ćete da nigdje nisu vrijednosti preko 3 decibela. Znači, u pravilu, evo, ovaj je powerful malo ekstremniji, ali kad pogledamo ostale postavke, ostale presete, znači 0 decibela, -1, -2, +2. O čemu se ovdje radi? Znači, ako nama zvuk odgovara kada smo podesili na +11, definitivno to ne možemo ispeglati sa ekvilajzerom, nego je problem negdje drugdje. Najčešće problem u ozvučenju, u lošim kutijama ili postavkama miksera, na to morate paziti. Dakle, pravilo je da nema pravila. Svaki ekvilajzer je dobro namješten ako vama dobro radi. Ali morate paziti da u tome ne pretjerate, jer onda ćete dobiti kontraefekat i onda ekvilajzer sam za sebe ni nema smisla. Jer očito je onda problem u nečem drugom, a ne u postavkama ekvilajzera. Prije nego što odjavim video, još jedna stvar koju ne smijem izostaviti, a vjerujem da svi znaju. Vlastite postavke ekvilajzera se mogu pohraniti u user memoriju i na taj način pozvati uvijek kada nam zatrebaju. Tako možete imati pohranjene razne postavke ovisno o prilici i prigodi. Jedna postavka za sviranje na zvučnike od klavijature, jedna za vježbanje na slušalice, jedna za live nastup negdje u restoranu. I ovo bi bilo uglavnom sve što sam želio reći o podešavanju ekvilajzera. Nadam se da vam je video bio koristan, hvala vam na gledanju, želim vam mnogo ljubavi, sreće i zdravlja i primite pozdrav od Kaspera.